Nadasve velika i dragocjena obećanja. 11. veljače. Gospodin je blizu onima koji su srca slomljena i spašava one koji su skrušena duha. Psalam 34. 18. stih. Komentar. Kuće i zemljišta i pažljivo nagomilane stvari mogu nestati uslijed ovrhe. Prijatelji, u koje smo se dugo vremena pouzdali, mogu se iznenada ohladiti i okrenuti nam leđa i čak postati našim neprijateljima. Dom kojeg si toliko volio može se jednom raspasti, obitelj se raspršiti ili biti napadnuta od smrti. Ljubav koja je jednom sjajila na obiteljskom oltaru može početi titrati i postati dim ili ugasiti se. Koliko ih je mnogo ustanovilo da su se velike nade njihove mladosti i ranog života pretvorile u pepeo za nekoliko kratkih godina ili mjeseci. Svima takvima riječ bi gospodnja trebala biti posebno privlačna kad ih poziva da dođu k njemu sa svojim teretima i svojim slomljenim srcima. Njegova ljubav i njegova dragocjena obećanja dođu poput nježnog balzama iz Gileada, onima koji žalosni i razočarani uslijed životnih bitki dolaze Kristu po počinak i utjehu, život i ozdravljenje. Čitamo ponovno tekst. Gospodin je blizu onima koji su srca slomljena i spašava one koji su skrušena duha. Psalam 34. 18. stih.